Dobar dan svima. Danas ćemo još malo vježbati trigonometrije. I to nam je, ajmo reći, jedan kraj, evo da obećam da konačno ćemo završiti i zaokružiti jednu priču sa trigonometrijom i zadacima vezano uz to. I sljedeći put krećemo u geometriju, općenito, još malo neke stvari si naučiti i ponoviti. I ovu školsku godinu bih htio završiti s vama sa nečime što službeno nije kod vas, ali će vam se sigurno dogoditi u životu, malo financijske matematike, malo nečega onako da probate, na primjer, štednju, kredit i tako neke stvari, pa da imate neki dio matematike koji je doista iskustveni, kojega ćete sigurno koristiti nekom drugom u nekom trenutku, bilo uzimali nekakav kredit ili stavljali novce na štednju, jer vi ćete jednog dana imati svoju, ja se nadam, svoju neku radnju ili OPG ili nešto tako, pa onda je dobro znati te neke osnove u tome svemu, pa da se bolje snalazite i da budete vješti, da znate prepoznati što je optimalno u kojem trenutku. Aj sad, ova trigonometrija sad pretehnički realno za vas još uvijek nema neke realne primjene za vas, iako vi koji ćete se baviti sa kozmetikom koja je vezana na primjer za izradu maski ili dekoracije lica, ajmo to tako reći, oni koji ono rade za cosplay i tako dalje. Tu će vam neke stvari od ovoga dobro doći u planiranju maski, na primjer, koliko vam treba čega, na primjer sa površinama ili ako hoćete nekakve likove geometrijske koristiti, onda vam je dobro znati pripremiti si koliko vam čega treba pa da budete efikasni u tome svemu. I koliko znam, gledajući te neke tutoriale na internetu, onako malo sam gledao iz zezancije, neki stvarno paze na te stvari da uzmu, ne znam, izmjere si duljinu nosa, ako hoće nos napraviti nekakav trokut, da na primjer za masku mrtvačke glave, odnosno skeletona samoga, lubanje, onda oni tu si neke stvari računaju koliko im čega treba i tako. Imate neke primjene i tako. I između ostaloga u matematici jedna zanimljivost je da što je čovjeku lijepo, što je nama lijepo, ono što je uglavnom simetrično, što je pravilno, postoje neki određeni matematički omjeri koji se mogu vidjeti u tome svemu i što je lice pravilnije, što su konture lica u tim nekim omjerima pravilnim, matematičkim, to će nama ta osoba biti privlačnija ili ljepša, pa onda vi kada radite, kada šminkate ljude, onda isto pokušavate da te konture su u pravilne, na primjer kad stavljate maskaru na lice, na obraze, hoćete da to bude jednako s jedne s druge strane i tako, ali mislim to radite ručno, ali eto, znači iza toga isto postoji nekakva matematika, ali dobro. Znači ovo je tu čisto nama još malo za vježbu, da malo relaksiramo i malo aktiviramo mišiće mozga, pa da se mozak još malo aktivira sa time i daću vam danas u biti dva zadatka još za vježbu i ti zadaci se nalaze na 120. stranici u udžbeniku. I prvi zadatak s kojim ću početi je zadatak pod brojem 11. E sad, u 11. zadatku rečeno je da duljine dijagonala romba, znači imamo nekakav romb u igri, su 20 i 48. Treba izračunati duljinu stranice i kutove romba. Ok, e sad, prije nego što išta zapišem, ajmo mi odmah vidjeti što je to romb u tome svemu. Sad, romb je u matematici lik koji je četverokut, znači to je prvo četverokut, drugo liči na paralelogram, odnosno to je vrsta paralelograma i sve stranice su mu jednake duljine. Pa evo jedne skice toga. Znači sve stranice su mu jednake duljine, nakošeni, ajmo reći, i zato se on zove njegovo ime romb. I još jedna stvar kod njega je da to, znači, to je u biti paralelogram, znači suprotne stranice su mu paralelne, i sve stranice su jednake duljine, pa onda zato se taj paralelogram zove romb.
Pa evo ga, zadane su u zadatku dijagonale, pa treba označiti i dijagonale. Dijagonale bi svi trebali znati što su. I postoji jedna zanimljivost kod dijagonala romba. To je samo kod romba u ovoj situaciji. Nije, kod općenitog paralelograma to ne vrijedi. A to je da ako to lijepo nacrtate, ćete vidjeti da je pravi kut između dijagonala. Znači, ovo je pravi kut, tu je pravi kut. Znači, biti sva ova četiri kuta su prava, odnosno 90 stupnjeva. I to je specifičnost za romb. Postoji još jedna specifičnost za paralelogram općenito, a onda i za romb, a to je da se dijagonale paralelograma dijele, u mjestu gdje se sjeku, se dijele na jednake dijelove. Što to znači? To znači da ovaj dio je jednak ovome i da je, ajmo rozo, ovaj jednak ovome. Okay? Znači da su ovi dijelovi međusobno jednaki, odnosno možemo reći da se dijagonale raspolavljaju. To je još jedan izraz u matematici koji se koristi. Sad, zašto vam ovo sve govorim? Pa mi ćemo biti od sljedećeg sata malo se igrati samo sa tim likovima u geometriji. Inače, još jedna stvar koju treba ponoviti iz osnovne škole. Likovi su dvodimenzionalni oblici. Znači, lik je dvodimenzionalan, tijelo je trodimenzionalno. Ajmo to tako. Znači, tu je nekakva razlika u rječniku koju koristimo. Znači, ovo je lik, geometrijski lik. A geometrijsko tijelo bi bio kvadar ili kocka ili nešto tako. E sad, u ovome zadatku je rečeno da su dijagonale 20 i 48. Sad, s obzirom kako je ovo skica napravljena, trebate vidjeti da postoji jedna veća i jedna manja dijagonala. Pa iz konteksta zadatka, ova veća dijagonala će onda biti 48, označit ću ju zeleno, a manja će biti 20, duljine 20. Okay? E sad, pošto se one raspolavljaju, tada znate kolike su duljine ovih manjih dijelova dijagonale. Pa doslovno 48 podijelimo sa 2 i dobit ćemo kolika je ta duljina. 48 podijeljeno sa 2 je 24, znači ovdje 24 i ovdje 24, dok kod ovoga drugoga 20 podijeljeno sa 2 je 10 i 10. Znači imamo ove duljine. U zadatku treba da još jedan put pogledamo, treba izračunati duljinu stranice, znači zanima nas A. A nam je upitan. I kutovi. E sada, što se tiče kutova, znači postoje dva kuta koja gledamo u, mislim, sveukupno ih je četiri, ali po duljini ih je, po veličini su dva. To su kutovi, evo, uzet ću ovaj narančasti, to je ovaj jedan šiljasti kut koji se nalazi i ovdje, znači on je i ovdje, i postoje, uzet ću plavi, tupi kut i još jedan tupi kut. E sad, što se tiče dijagonala i kutova, i tu je neka pravilnost kod romba, a to je da dijagonale raspolavljaju kutove na dva jednaka kuta. Što to znači? To znači da je ovaj ovdje kut jednak ovom ovdje kutu. Znači ovdje samo stavim crtice kao da znamo da su ovaj kut i ovaj tu drugi kut jednaki. I ista stvar je s ove tu druge strane, znači da je ovaj ovdje kut jednak ovom ovdje kutu. I zašto je to dobro? Sad, ako ste malo bolje vidjeli ovdje jednu stvar, znači mi radimo trigonometriju, hoćemo imati pravokutan trokut. Pa pravokutan trokut ovdje postoji i mi smo ga na početku odmah već naznačili, bez da smo išli u detalje, a to je na primjer ovaj ovdje tu pravokutan trokut. Sveukupno ovdje imate četiri pravokutna trokuta, to je isto tako ovaj desni, gornji i lijevi trokut. Znači, samo kad bi se koncentrirao na njih. E sad, ajmo se koncentrirati samo na ovaj dolje. E sad, jedna stvar u matematici, zašto, ako se prisjetite onih zadataka koje smo radili na početku trigonometrije, pa kad sam ja crtao pravokutne trokute na sve moguće različite načine. Okrenut ovako, normalno, ovaj ovdje oblik, pa onda ovaj ovdje oblik i tako dalje. Znači imamo puno i onda ovako i tako dalje. Mislim, ajmo reći da mislite da ovo tu pravi kut, čisto radi toga. Baš zbog toga da možete onda lakše prepoznati pravokutne trokute i u nekim drugim likovima i oblicima u matematici i u geometriji. Tako da, evo, to je zašto sam ono bio radio, pa sad možda to bude imalo malo više smisla i sada. E sada, zašto ovaj ovdje pravokutan trokut dobar? Pa već znate neke stvari u ovom pravokutnom trokutu, osim što je pravokutan. A to je katete, su mu duljine 24 i 10, i pomoću Pitagora nam nije problem doći do duljine stranice A. Jer što je ta stranica A u ovom pravokutnom trokutu?
ona je u biti hipotenuza, jer je ona stranice nasuprot 90 stupnjeva. Odnosno, po Pitagori, hipotenuza na kvadrat, duljina hipotenuze na kvadrat, je kateta na kvadrat plus druga kateta na kvadrat. Sad sam to malo pojednostavio, ajmo to tako reći. Ok, pa ovo sad možemo izračunati, a na kvadrat je 576 plus 100, odnosno a na kvadrat je 676. Kada to korijenujemo, dobit ćemo da je a jednako sveukupno 26. Evo ga. Znači, već smo našli duljinu stranice u ovome svemu. Ostali su još kutovi, ja ću nazvati narančasti kut neka je alfa i neka je plavi kut beta. Znači, njih dvojicu još moramo naći. Znači, oni su nam još nekakva nepoznanica u ovome svemu. E, ali sada, da se vratimo na priču o kutovima i dijagonalama. Znači, ako bi ja mogu naći, na primjer, ovaj kut u pravokutnom trokutu, pa pomnožim li ga sa 2, dobit ću kolika je alfa. Isto tako, ako uzmem ovaj ovdje kut i odredim njega, pa pomnožim li ga sa 2, dobit ću koliki je plavi kut u rombu. I to je onda već nešto što možemo baratati, jer imamo pravokutan trokut, znamo trigonometriju do sada već, trebali bismo s njom već dobro baratati. Pa ajmo se koncentrirati, sad ja ću nazvati ove male kutove, neka ovaj tu x, a neka ovaj drugi y. Čisto tako da imamo nekakva imena, pa će nam onda biti lakše baratati s time dalje. Ok, ajmo se koncentrirati, na primjer, na x. Ajmo sa x-om. Znači, x, sad, ajmo reći da ću se koncentrirati po principu da koristim ono što mi je direktno zadano u zadatku. Vi možete koristiti, naravno, i a, sad kada ste ga izračunali, znači možemo i njega baratati, ali ja ću koristiti x. Imamo zadanu priležeću stranicu u pravokutnom trokutu i nasuprotnu. Priležeća nasuprotna, nasuprotna priležeća, to bi trebao biti najbolje tangens, da uzmemo u tome svemu. Što znači da je tangens od x jednako 10 kroz 24. Eto, ako hoću odrediti koliki je x, x je u biti tangens na minus prvu od 10 kroz 24, vi možete izračunati koliko je 10 podijeljeno sa 24, pa onda to ubaciti u kalkulator, naravno, i dobit ćete da je, kada to sve u kalkulatoru riješite, da je x jednako 22,6199 stupnjeva, ili u stupnjevim minutama i sekundama, 22 stupnja, 37 minuta i 12 sekundi. I odredili smo koliki je x. Pa sada odmah možemo, bez da idem dalje, odrediti koliki je alfa. Alfa je u biti 2 ta x-a i alfa je, kad se to pomnoži, znači 2 puta 22,6199, dobit ćemo da je to 45 stupnjeva, 14 minuta i 23 sekunde, ako ću tako zapisati, ili u svoj dampu, znači to je 45,2398 stupnjeva. Ja se ispričavam što ovako malo odletilo. E sad ovako, dalje ovaj zadatak možete riješiti, znači ostalo nam je još beta i nju možemo riješiti na dva načina. Ili ćemo ići po tome da odredimo koliki y, ili ćemo odrediti po tome koliki cijeli ovaj beta odjedanput. Možete na dva načina ići, totalno je po vama. Ja ću ovaj zadatak, zašto? Zato što ako hoćete ići preko bete, da dobijete kolika je beta, pa pogledate li ovo, produljite li ovo, vidjet ćete da je ovaj ovdje kut isto alfa. Znači, ovo je alfa i ovo je alfa. A koliko su alfa plus beta zajedno? Alfa plus beta zajedno su 180 stupnjeva. Pa 180 minus alfa će vam dati kolika je beta. I gotov zadatak. Ja ovo tako neću, nego ajmo reći da to nisam vidio, jer to nekada i vi ne vidite i to je u redu. Ono, to treba imati dosta prakse, ja kao nastavnik imam puno više prakse s time pa mogu vidjeti neke druge stvari. Ajmo se vratiti na ono elementarno. Znači, mogu ili preko trigonometrije ovo riješiti da dobijem y. Naprimjer, sa y mogli bi isto ići tangens y, bi bio 24 kroz 10. Ali pošto smo već odredili x i znamo da bi u pravokutnom trokutu ta dva kuta zajedno trebala biti 90 stupnjeva, pa y je jednako 90 stupnjeva minus x. Odnosno, y je jednako, kada se to sve izračuna, 67,3801 stupnjeva ili 67 stupnjeva, 21 minuta i 48 sekundi. Sada možemo doći do bete, jer beta je u biti 2 ta kuta alfa,
znači beta je 2 kuta y, i to je jednako, kada se to pomnoži, 134,7602 stupnjeva ili 134 stupnja, 45 minuta i 37 sekundi. Evo ga, znači na dva načina smo mogli doći do toga. I riješen zadatak. Evo ga, odredili smo A, odredili smo alfa, odredili smo beta, odnosno odredili smo kutove u ovome svemu. Ostale kutovi su, znači ovaj opet je 134 stupnja, tralalalala, a ovaj tu je opet 45 stupnjeva, pa što ide dalje. Znači, s time smo sada riješili sve što se u zadatku ovome traži. I malo smo ponovili sa priču sa rombom. I još jedan zadatak koji ću vam pokazati, to je zadatak pod brojem 16a. Pročitat ću zadatak, kaže, izračunaj duljinu visine i površine jednakokračnog trapeza te kut kraka prema većoj osnovici ako je, i sada što je god zadano. Evo je u A zadatku je zadano da je A 39, B je 13 i C je 15. E sada, prvo moramo ponoviti što je to jednakokračni trapez. Između ostaloga, za sve vas, sad ću ovo pokazati vam kako se rješava i ovaj zadatak, ali ako nekome i dalje nije jasno, imate u udžbeniku na 119. stranici primjer 4, koji je vaš primjer jednog jednakokračnog trapeza i kako pomoću nekih podataka doći do svega onoga što se traži u zadatku. Ja ću još napisati što se u ovome zadatku traži, a to je da se traži površina i visina u ovome svemu. I još jedan podatak, ja ću ga nazvati za sada alfa, i to je taj kut nasuprot, odnosno kut koji gleda prema većoj osnovici. E sad ovako, idemo skicu pa ću onda vam reći gdje se nalazi taj kut. Znači, skica je trapeza, jednakokračnog trapeza, bi vam trebala izgledati ovako. Sad, što je tu što? A i C su oznake uglavnom za osnovice. A je donja osnovica, C je gornja osnovica, i sad ja sam ovdje isto pazio da ja sam ovdje osobno malo varao, zato što znam koja je koja, A je dulja, C je kraća, pa onda znam da su one tu. Što je trapez, još jedna stvar općenito? To je četverokut kojemu su jedan par nasuprotnih stranica paralelne. I to su baš ove dvije. I te stranice koje su paralelne se zovu osnovice. Ćemo imamo ih dvije, jer vi možete i okrenuti na opačke i onda vam izgleda ovako. Evo, imate i ovo. A ovo je, realno gledajući, pravilni prikaz, jer, na primjer, ovo bi vam mogla biti čaša. Primjer, čisto ovako da imate, kao ono, sad tu imamo neku tekućinu unutra, ili kada, na primjer, znači ovo su neke sad već realne situacije, a mi ga okrenemo na opačke. Ali dobro, jer se ovako isto postoje neke oblici. E sada, kada je ovaj trapez jednako kraćan? Kada ovaj drugi par nasuprotnih stranica je jednake duljine. Odnosno, ovdje je B i ovdje je B. Tada je on jednako kraćan. Znači, to je jedna poveznica i sa jednako kraćim trokutom, između ostaloga. I to, sad, ovo je specifičan tip trapeza. Općenito ne mora biti on takav. On može imati različite krakove i tako. Između ostaloga, ove dvije stranice, bez obzira jesu li one paralelne, odnosno, pardon, jesu li one jednake duljine ili ne, se zovu krakovi. E sad, još jedna stvar u ovome zadatku koju trebamo značiti je visina. I sad, visina koja se gleda kod trapeza, imamo ih naravno više, ali ona koja se gleda uglavnom je ova visina između osnovica. Evo je. Ovo je visina koja se gleda u trapezu i postoji ih više, i postoji beskonačno mnogo, gdje možete vi bilo gdje ovdje povući okomicu sa C na A ili A na C i dobit ćete tu visinu. I ovdje tu na kraju ja ću opet ju naznačiti, jer će biti jedna zanimljivost kod ovoga, jer ovo će nam onda biti nešto će nam reći kasnije. Ok, znači sad smo označili visinu. E sad, što je još ova alfa u ovome svemu, još ću nju označiti, znači kut koji gleda prema većoj osnovici. E sada, ovo je veća osnovica, A je veća osnovica, sa kojoj su tu kutovi u igri, to su biti kutovi
ovaj i ovaj. Još jedna ljepota kod jednakog tračnog trapeza je da su ova dva kuta jednake veličine, pa je svejedno kojega možete odabrati. I bilo kojega. Znači ovaj tu je alfa i ovaj ovdje je alfa. Ali alfu ću ostaviti za kraj. Alfu ću ostaviti za kraj. I sad jedna bitna stvar kod jednakog tračnog trapeza, a i kod trapeza općenito, je njegova površina i formula za površinu. Površina kod trapeza, općenito, je a plus c kroz 2 puta v. Što to znači? To znači da u ovome zadatku konkretno a imamo, c isto tako nam je zadan, a fali nam još visina pa da možemo doći do površine. Evo, to je taj podatak koji nam fali. Znači sad već imamo neku smjernicu što treba. Što to znači? To znači da ako nađemo visinu, lako ćemo naći površinu. Kut, kao što sam rekao, stavit ću za kasnije. E sad, sve se nalazi na skici. Sve je ovdje do skice. I ona je jako bitan ovdje jedan alat koji ga trebamo koristiti kako bismo došli do rješenja kojeg treba. Sad vidite što sam ja ovdje napravio. Ja sam označio ove dvije visine. I kad bih ja spustio osnovicu C na A, vidio bih da se ona nalazi ovdje. Evo ga. I sad kad bi se samo orijentirao na ovaj ovdje lik omeđen sa C-ovima i sa V-ovima, bih dobijete pravokutnik. Okay? Dobivamo pravokutnik u ovome svemu. Tako da to je jedna ovako mala digresija. E, ali zašto je ovo tu sve bitno? Znači, ajmo pogledati postoje li negdje pravokutni trokuti. Postoje. Postoji ih dva komada čak. Evo jedan pravokutan trokut, evo i drugi pravokutan trokut. Evo ga. E sada, ova dva pravokutna trokuta nisu nasumična, nego su ta dva pravokutna trokuta s obzirom na podatke koji su dani, u biti sukladni. Što to znači? Odnosno zašto? Pa čujte, imaju jedan i drugi pravi kut, imaju zajedničke te visine i krakovi, odnosno hipotenuze u ovoj situaciji, su im jednake duljine. Pa su oni u biti jedan te isti pravokutan trokut. E sada, kad smo već kod toga, ok, to znači još nešto. To znači da ova ovdje duljina je jednaka ovoj ovdje duljini. Znači, kad gledam samo ovaj ovdje dio, znači jednaki su ti dijelovi. Sad, kako doći do toga? To je jedan podatak koji nam treba. Zašto? Zato što ako bi tu gledao sad, na primjer, ovaj lijevi pravokutan trokut, trenutno u ovom pravokutnom trokutu znamo samo jedan podatak, a to je B. Ovo je jedini podatak koji znamo u ovome trokutu pravokutnome. Fali nam V, znači nekako moramo doći do V-a, ali mogu doći i do duljine ove ovdje stranice. Kako? Prva stvar koju možemo napraviti je ako oduzmem C od A, znači A minus C napravim, okay, ako to napravim, ostali su mi samo ova dva dijela, znači ostale mi samo duljine ovo zajedno. Aj sad, pošto su oni jednaki, dva su komada u ovome svemu, pa ako podijelim to sa 2, dobit ću doista ovu ovdje duljinu. A minus C kroz 2, znači sam logički došao do toga, znači da je ova duljina A minus C kroz 2. Ajmo ju odmah izračunati. A je 39, C je 15, podijelimo sa 2, to je u biti 24 podijeljeno sa 2 i ta duljina je 12. Znači dobili smo da je ovo tu 12. A sad nije nikakav problem doći do V-a. Znamo koliki je B, znamo još jednu katetu, možemo lako doći u ovom pravokutnom trokutu do druge katete pomoću Pitagorinog poučka. Što to znači? Kateta na kvadrat je hipotenuza na kvadrat minus druga kateta na kvadrat. Ok? Znači sad idemo preko toga. V na kvadrat je dalje, 13 na kvadrat minus 12 na kvadrat, što je 169 minus 144, odnosno V na kvadrat je 25, a sam V je onda 5. Evo ga, dobili smo visinu, već smo došli do nje. I ajmo, kad smo već došli do visine, ajmo završiti ovaj zadatak, tako da odredimo i površinu, znači sad se vraćam na ovo, uzet ću sada ovo, mogu sve uvrstiti što treba u njega, znači površina je 39 plus 15 kroz 2 puta još 5, P je 49, 50 i
4 kroz 2 puta 5, ako uzmemo kalkulator, znači to sve će biti 135. Evo ga, dobili smo i površinu, riješili smo i taj dio zadatka. Ostalo nam je još priča sa kutom i odrediti ovaj ovdje kut. E sad jedna stvar koju moram s vama još malo ovdje napraviti, pa će onda biti sve jasno. Znači, trigonometrija u igri, sigurno. Sad ju nismo nigdje morali iskoristiti, ali sad trebamo doći, znači, čim je priča sa kutovima, odmah je u igri trigonometrija, ako to možemo ikako iskoristiti. Ovaj ovdje kut ću nazvati x, kao ne znamo ga. E sad, ako produžite ovu stranicu, hoću vam pokazati još jednu pravilnost. Okay, znači, produžimo li tu stranicu, napravimo jedan polupravac. Ovaj kut x se nalazi u isto vrijeme i ovdje. I ovdje je taj x. Što to znači? To znači da x plus alfa, taj kut kojeg mi tražimo, je sveukupno 180. A alfu tražimo, što znači da je alfa jednako 180 minus x. Okay, znači, to je direktno iz ovoga. Proizlazi. E sada, moramo doći do x-a. Do x-a sada ne bi trebao biti nikakav problem doći s obzirom da imamo pravokutni trokut, on je dio pravokutnog trokuta, i mogu ići preko tangensa, kotangensa, sinusa, kosinusa, kotangensa, naravno hoćemo izbjeći jer njega nemamo na kalkulatoru. Pa ajmo ovo napraviti, na primjer, preko sinusa. Kako? Znači, x trebamo odrediti, znači sinus x je jednako nasuprotna stranica kroz hipotenuza, to je v kroz b u ovoj situaciji, odnosno sinus x je jednako 5 kroz 13, x je jednako sinus na minus prvu od 5 kroz 13, i naravno možete izračunati koliko je 5 kroz 13, nije nikakav problem. I ako to napravim, znači sinus na minus prvu na kalkulatoru, 5 kroz 13 jednako, znači x se dobije da je to 22,6199 stupnjeva ili 22 stupnja, 37 minuta i 12 sekundi. Evo ga, znači to dobili smo ovaj ovdje kut. Pa kako doći sada do alfa? Pa evo ga, možemo uvrstiti to gore, znači alfa jednako 180 minus 22,6199 stupnjeva, alfa je onda jednako 157,3801 stupnja ili 157 stupnjeva, 22 minute i 48 sekundi. Evo ga, i riješen zadatak. Našli smo sve što treba u ovome svemu. E sad ovako, što se tiče samostalnog rada, neka ovo današnji vaš samostalni rad između ostalog. Neću ništa posebno vas tražiti, možda ću nekog od vas pitati bilježnicu, malo da vidim jeste li to sve zapisali si. Ali možete, na primjer, ako hoće neko probati samostalno riješiti pod B, 16. pod B, pa da malo još to isprobate. Sutra idemo dalje sa gradivom, idemo dalje u geometriju, u neke nove stvari. U biti, ne bi trebalo biti toliko nove, ali onda ćemo malo sistematizirati, malo se upoznati i malo još rješavati likove i u jednom trenutku geometrijska tijela. Kao što sam rekao na početku, na kraju školske godine ćemo se malo igrati i sa financijama, malo rješavati financije kod vas. Evo, ekipa, držite se i vidimo se u sljedećem videu.